Derbi u 33. kola Supersport HNL-a na Rojevici u nedjelju od 19:30 sati sastaju se Rijeka i Dinamo. Ogroman je ulog jer bi izravni dvoboj dva vodeća kluba lige mogao odlučiti o prvaku. Do kraja sezone su ostala 4 kola, a vodeći Dinamo ima bod prednosti u odnosu na Rijeku. Podsjetimo, ako na kraju sezone budu imali isti broj bodova, prvak će biti Dinamo zbog bolje međusobnog omjera. Kako je poznato i tko će osvojiti ovaj važni susret, u skladu s prethodnom odlukom HNS-a da će derbije do kraja sezone suditi stranci, glavni sudac utakmice bit će Mađar Tamas Bognar. Radi se o iskusnom sucu koji nosi znak FIFA od 2009. godine. Ove godine sudio je u Konferencijskoj ligi te kvalifikacije Europske lige, a također je odradio 3 utakmice u prvenstvu Saudijske Arabije te jednu Kings Cupu. Pomoćnici su Balazs Buzas i Peter Kovor. Četvrti sudac je Benz Sonka. Ulogu VAR suca imat će Istvan Vad, a VAR Istvan Albert. No, za mađarskog suca ovo neće biti prvi kontakt s hrvatskim klubskim nogometom jer je u karijeri već sudio Hajduku i Lokomotivi. Bijelima je sudio 2013. godine u kvalifikacijama za Europa ligu kada su u Gruziji poraženi 1:0 od Dile Gori, a Lokosima je pravdu dijelio 2016. godine također u kvalifikacijama za Europa ligu u remiju 2:2 protiv belgijskog Genka. Na toj utakmici je svirao po jedan kazneni udarac za obje momčadi, a zanimljivo je da je nekoliko aktualnih igrača Rijeke i Dinama bilo na terenu za Lokomotivu tu utakmicu, tako da Mađara poznaju napadač Rijeke Mirko Marić, rezervni vratar Dinama Daniel Zagorac i većnjak Dinama Tibor Halilović i bivši igrač Rijeke također. I to je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio i za kraj, kako je rekao Željko Sopić, da ne trebamo gubiti nadu jer ako je pao Lille, pašće i taj Dinamo.